4F. Šta znači 4F? Pa mi svi nismo jednodimenzionalni, nego smo višedimenzionalni. Ovo sam u jednome podcastu čuo. Jako dobru stvar je objasnio čovjek vezano za uspjeh. Znači, ove 4 stvari čine uspjeh. Ako jedna od tih stvari nula, vaš uspjeh je nula. Znači, vaša zarada je nula. Šta to znači? 4F znači vjera, faith na engleskom pa je lakše fitness, family i financije. E sad, puno ljudi imaju ovo 10, znači financije su mu 10, fitness mu je, ne znam, isto 10, međutim, obitelj je 2, znači loše i faith je 0. I onda sve pomnoženo sa nulom je 0. Znači, moraš biti u svim stvarima uspješan. Šta to znači? Pa moraš imati vjeru, moraš imati neke životne vrijednosti. Ta vjera, to se znači na core values, znači na jednostavno vrijednosti koje moraš imati kao osoba, moraš biti kvalitetna osoba. Ako to nemaš, ostalo je sve nebitno. Druga stvar, fitness. Šta znači fitness? Pa moraš biti zdrav, moraš biti pokretan, moraš biti jednostavno da možeš izvoditi svakodnevne stvari. Inače neće biti ni dobar otac, ni dobar suprug, ni dobar suradnik ako nisi u formi. Treća stvar je obitelj. Obitelj isto moraš ulagati kao i u posao. I četvrta stvar su ti financije, odnosno posao. Puno ljudi samo se na ovo se koncentriraju i desi se da, ne znam, zarađuješ $10 milijuna. Ostalo ti je sve nula. Ukupna vrijednost je nula. Ovo ti je 10, ovo ti je 0, 0 puta 10 je 0. Bolje da ti je sve 5, pa bi bilo sve zajedno 125. Jer me razumijete, znači 4F. Znači jednostavno morate u sva 4 segmenta biti dobri.